do zapovjednika brigade Kralj Tomislav i zapovjednika 79. domobranske pukovnije Kralj Tomislav, slijednice brigade Kralj Tomislav. Pozdravljam sve nazočne. Hrvati ovih prostora hrabro su stali te 91. godine pred tenkovsku kolonu Jugoslavenske narodne armije. Jugoslavenske narodne armije koja je samo nosila naziv Jugoslavenska, znači koja se stavila na srpsku stranu u kreiranju i stvaranju velike Srbije i srpskih interesa. Hrvati ovih prostora su to na vrijeme prepoznali već 91. godine i nisu dozvolili prolazak tenkovskoj koloni. Tenkovska kolona krenula je iz pravca Banja Luke prema prostorima Hercegovine i Dalmacije. Ovdje su zaustavljeni. Ovim činom poslana je poruka jedinstva hrvatskog naroda, posebno hrvatskog naroda, znači u Hrvatskoj gdje je već počeo rat, i Hrvata BiH. Znači, jedinstvo hrvatskog naroda već je iskazano ovdje i poslana je poruka da srpski interesi ovdje se ne mogu ostvariti. Najveći dio sudionika koji su sudjelovali ovdje u zaustavljanju tenkova kasnije pristupio postrojbama HVO-a, uglavnom brigadi Kralj Tomislav, i tako nastavili svoj ratni put. Još samo evo da zahvalim organizacijskom odboru što su se sjetili izgradnje spomenika. Spomenikom, inače spomenicima iz Domovinskog rata, iskazujemo žrtvu i poštovanje svim braniteljima koji su pružili žrtvu u Domovinskom ratu, i kako bi mladi koji nastavljaju, znači koji trebaju nastaviti baštiniti ono što smo mi pokazali u Domovinskom ratu, znači mogli graditi sebi sigurnu i kvalitetnu budućnost. I zahvaljujem organizacijskom odboru na izgradnji ovog spomenika.